Velik broj djelatnika i učenika u osnovnim i srednjim školama u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj odsutno je zbog koronavirusa, izolacije kao i drugih virusa koji su česti u ovo doba godine. Isto kao i u ministarstvu. Znači i u ministarstvu mi ih fali 5 djelatnika sad trenutno. Što izolacija, što korona. U stvari malo je korone, više izolacije. Tako isto kod ovoga škola. Znači, djelatnika po školama, jer smo, ovo je sad najnovija, svježa informacija, djelatnika po školama, misleći na tehničko osoblje i na profesore, nastavnike, otprilike 8% ih je, nisu na svom radnom mjestu. Kažem, ponovo naglašavam, što korona, što izolacija zbog člana obitelji ili neki drugi problemi. A učenika otprilike je 5%. Opet naglašava, ne toliko puno korone koliko je crijevnih viroza i jako puno kozica. Unatoč velikom broju pozitivnih na koronavirus, u ovoj godini mogu se istaknuti i neke dobre stvari koje se mogu primijetiti. Uglavnom su blaže kliničke slike za razliku od prošle godine kad je bilo stvarno ružna situacija gdje smo imali i 2, 3, čak i 4 smrtna ishoda među djelatnicima škola. Ovo sad je blaža. Pitali smo ministricu, je li situacija toliko alarmantna da se razmišlja o prelasku na online nastavu? I ovom prilikom bi se ja zahvalila svim ravnateljima i djelatnicima koji su u školama, koji uredno nadoknađuju, odnosno zamjenjuju, raspoređuju se kako se raspoređuju, jer odrađuje se nastava. Sad koliko je to kvalitetna nastava, ali je bolja nego online. Znači, online će biti zadnja opcija. U ovoj županiji ima 25 osnovnih i srednjih škola. Svaka škola pojedinačno ima svoj krizni stožer koji može odlučiti hoće li se nastava izvoditi online ili u školskim klupama. Ali, kako kaže ministrica, do sada ni jedan ravnatelj ne smatra situaciju toliko teškom da bi se prešlo na online nastavu.